Ako se upitaš zašto sam ovako blesav ili lud, svejedno kako nazivaš moju čud, uvijek ću reći da volim, da sanjam, da maštam, da želim, da mi nedostaješ. Uvijek ću priznati ljubav naivnu, kakav sam i sam, neću da odrastem. Svijet odraslih ne želim, hoću da volim. Ako se upitaš zašto o tebi razmišljam i nakon kraja, uvijek ću reći da si drugačija. Zvao sam te srećom, danas je tuga. Nijedna druga nije ti bliska, a moja ljubav dovoljno jaka da tvoje suze, kojih nije bilo, natopuju u krilo i pitam se da li se sjetiš nekada mene i naših škrtih poljubaca, skrivenih i od samih nas i blijedih tragova ispranih od kiša. Hoću da volim. Ali znate, Boško biti malo ironičan, kažem, mi nismo rođeni pod sretnim zvijezdama. Sreća ne prati poštenje. Mi smo rođeni da druge činimo sretnim, a nama što ostaje?